Evo, s nama je kapetan Dario Knežević. Dario, 73 boda, 72 gola. Možda je statistika najmanje bitna, jedna predivna sezona iza vas. Ovo je povijesna sezona. Sama ova statistika pokazuje da je i rekordna sezona. Znači, ovo je najviše bodova koje je Rijeka osvojila u povijesti. Osvojio se trofej, završilo se na drugom mjestu, igrala se Europska liga. Tako da mislim da možemo biti prezadovoljni s ovom sezonom. Se sjećaš još početka, one prve utakmice s Prestatinom, ko je tada mislio da će ovakvih lijepih stvari doći puno? Pa je istina, sigurno. Nakon te utakmice želja nam je bila plasira se tu u Europsku ligu. Do predzadnje kola smo se borili da ne prođemo tu skupinu. Tako da kažem, stvarno, ova sezona nije se mogla poželjeti bolje nego kako je bila. Vi osobno, Dario, kako ste, s obzirom da ste imali, zapravo još uvijek imate jednu prilično nezgodu i opasnu bolest koja vas je maknula s terena? Pa istina, ali bolje jesam, ali će trebati ipak još malo vremena da se to sve stabilizira, ali kažem, bolje je. Žao mi je što je ovako ispalo na kraj sezone, ali što je tu, ne mogu to promijeniti. Kažem, bolje je, ali će trebati još malo vremena. Hvala puno i puno sreće u nastavku. Molim.